Lijep pozdrav poštovani gledatelji u vijestima televizije Dalmacija. U zemljama koje su uvodile euro bio je udvostručen broj lažnih novčanica na tržištu. Najčešće se krivotvore one u apoenima od 50 eura. Očekuje se rast broja krivotvorenih kovanica. Iz policije upozoravaju građane da novčane transakcije obavljaju preko financijskih institucija jer je to jedini siguran način. U suprotnom možete biti kažnjeni i ako primite krivotvorenu novčanicu i to kaznom zatvora od 10 godina. Prosječno se na mjesec u Europi otkrije 35.000 krivotvorenih novčanica. Na godinu ih je u optjecaju 420.000, a najčešće su izrađene u zemljama jugoistočne Europe. Policija poziva na oprez jer je uporaba krivotvorenog novca kazneno djelo. Kazna za prekršitelje je do 10 godina zatvora. Za lakšu provjeru autentičnosti HNB preporučuje 4 koraka. Osjeti, pogledaj, nakreni, provjeri. Ukoliko želite biti potpuno sigurni u autentičnost novčanice, možete odnijeti u najbližu banku jer imaju opremu za obradu gotovine kojom se mogu otkriti krivotvorine. Pa postoje načini, oni su dobro objašnjeni na službenim web stranicama HNB, ali evo ja mogu izdvojiti par primjera kako možemo utvrditi je li novčanica originalna. Dakle, uzmemo novčanicu u ruku, te novčanice eura su jako dobro izrađene, u pravilu su od pamučnih niti u posebnoj nekoj formi tkanja i jako su čvrste i izdržljivije su, otpornije su na habanje nego komercijalni papir od celuloze. Idući način je da uzmemo novčanicu, okrenemo prema izboru svjetla, trebali bi onda vidjeti vodeni žig, zaštitnu nit i nominalnu vrijednost na stranicama novčanice. I također možemo novčanicu pogledati pod određenim kutem, tada bi trebali primijetiti hologramski element i simbole koji su tiskani prelijevajućom bojom. Najčešće se krivotvore novčanice od 50 eura, a do sada se s njima Policijska uprava Splitsko-dalmatinska susretala najčešće tijekom turističke sezone. Od početka nove godine i uvođenja eura nije zabilježen niti jedan slučaj. Pa dosadašnja praksa je pokazala u pravilu da bi se krivotvorene novčanice, doduše mali broj je zabilježen na području Policijske uprave Splitsko-dalmatinske, pojavljiva u pravilu za vrijeme turističke sezone. To bi bile novčanice u manji napravljenju poenima od 10 i 20 eura i te novčanice bi bile loše izrade, loše kvalitete. Krivotvoren novac uglavnom se podmeće u kafićima, disko klubovima i na tržnici. Za razliku od novčanica gdje imamo istu stranu lica i naličaja za sve zemlje, kod kovanica su nacionalne oznake, a razlikuju se za svaku zemlju, te bi zbog njihove brojnosti moglo biti teže raspoznati onu pravu od krivotvorene. Od prvog dana 2023. minimalna plaća u Hrvatskoj iznosi 700 eura bruto, odnosno 560 eura neto. Minimalac je lani iznosio 624 eura bruto, odnosno 500 eura neto. Minimalnu plaću u Hrvatskoj je tijekom prošle godine primalo ukupno 35.000 radnika zaposlenih u svim sektorima i organizacijskim oblicima. Povećanje minimalca značit će veće plaće za oko 35.000 zaposlenih, ali i oko 70.000 radnika koji su lani imali tek nešto više od minimalca, ali manje od 560 eura neto. Oko 105.000 radnika će tako od siječnja imati veće plaće po sili zakona, odnosno vladine uredbe. Unatoč povećanju, Hrvatska je i dalje u skupini europskih zemalja s najnižim minimalnim plaćama. Minimalci su zakonski regulirani u 21 od 27 zemalja Europske unije. Izuzetak su Danska, Italija, Cipar, Austrija, Finska i Švedska. Prema lanjskim podacima Eurostata, bruto minimalna plaća u Hrvatskoj prošle godine iznosila 624 eura, Litvi 730 eura, Sloveniji 1074 eura, u Austriji 1593 eura, Njemačkoj 1621 euro, a Irskoj 1775 eura. Indeks slobodnih radnih mjesta za 2022. godinu pokazuje da je potražnja za radom u odnosu na 2021. porasla za čak 26%, dok je u odnosu na predkriznu 2019. ukupan broj internetskih oglasa bio viši za 32%, što upućuje na to da je potražnja na hrvatskom tržištu rada na povijesno najvišim razinama, objavio je to Ekonomski institut Zagreb. Među pet najtraženijih zanimanja bili su prodavači, konobari, kuhari,
kuhari, skladištari i knjigovođe. Kao i ranijih godina, najveći doprinos godišnjem rastu potražnje imali su oglasi u kojima se traže radnici nižih kvalifikacija, te oni sa srednjom stručnom spremom, dok je potražnja za zaposlenicima s visokom stručnom spremom doprinijela sa svega 2,4% boda, rastu ukupnog broja oglasa koji je iznosio 12,1%. U 2022. godini zabilježeno je i veće povećanje broja ugovora na određeno u odnosu na ugovore na neodređeno, što je dovelo do toga da je udio ugovora na određeno u godinu dana ostao gotovo nepromijenjen. Splitska gradska tvrtka Čistoća 2023. godinu dočekala je spremna na svim poljima. Direktor Ivica Karoglan za Televiziju Dalmacija otkrio je koliko su postavili polupodzemnih spremnika, kako napreduje edukacija građana o recikliranju otpada, ali i kada Splićani mogu očekivati izgradnju centra za gospodarenje otpadom u Lećevici. Na ljestvici odvajanja otpada u Hrvatskoj Split je 2020. godine proglašen najgorim s izrazito niskih 5,8% recikliranog otpada. Dvije godine nakon gradska tvrtka Čistoća utrostručila je postotak recikliranja, a direktor Karoglan se nada kako će uskoro doseći minimalni zakonski normativ od 50%. Sada po našoj statistici smo negdje oko 20%. Znači idemo onim zacrtanim planom, inače u našem poslu do 30-35% se dođe, onda je muka od 35 i više, dakle prema 50. Da bi došli u tu fazu idemo prema infrastrukturi, krenuli smo dakle s polupodzemnim kontejnerima, ono što smo rekli, naše čistilice, specijalna vozila, a sve to mora popratiti objekat za uporabu otpada. Sad smo u fazi ishođenja lokacijske, odnosno građevinske dozvole, evo tu iza vas, iza polupodzemnih kontejnera, gdje ćemo imati jedan objekat od 1600 kvadrata, gdje ćemo sav otpad od papira i plastike tu na neki način grubo sortirati, distribuirati dalje. Stroj za biostabilizaciju, dakle bio otpada je u fazi nabave, to je što je grad dobio 1 milijun kuna i sad isto tako zahvaljujemo fondu na podršci i na neki način su oni nama podrška u našim ciljevima, dakle to je vrlo važno za naglasiti. Očekuje kako će uskoro grad Split raspisati natječaj za biostabilizator, a uskoro stiže i stroj za usitnjavanje otpada. Dakle odluka o odabiru će biti potpisana moguće i danas, a on bi mogao biti isporučen u period nekih mjesec do dva dana. Tako da se kompletiramo, slijede velika ulaganja na ovu 2022. ukupno nekih 40 milijuna kuna. Ako ulažete, onda očekujete neka bolji ishod i nadamo se da ćemo, ne nadamo se, nego ja vjerujem u bolje rezultate i rezultate koje smo mi sebi zacrtali, ali velim preduvjet je da bi mi imali postotak koji želimo, dakle objekte gdje ćemo obrađivati otpad, što ja stalno naglašavam, i vrlo važno je sad u ovoj fazi edukacije svih odvajanje, dakle mokre od suhe frakcije. Direktor Karoglan pojasnio je kako upravo zbog neodvojene mokre i suhe frakcije dolazi do neugodnih mirisa. Njega jednostavno treba odvojiti, treba ga obraditi kao bio komponentu. Pričali smo već o kategorizaciji komposta, dakle može ići prva, druga i treća kategorija i onda može karavac biti, doprostite, gdje god hoće, onda on neće vonjati i to je razlog plinova koji se stvaraju i koji stvaraju neugodan ružan miris. Kako bi dosegli zakonski minimalni normativ u odvajanju otpada, potrebno je investirati u infrastrukturu grada, ali i educirati građane o recikliranju otpada. Krenuli smo kao što i znate, sa plokitama. Tamo smo postavili u tom kvartu koji broji 6300 stanovnika. Tamo smo postavili na 12 lokacija 52 kontejnera. Dakle, MKO, miješani komunalni otpad, papir, plastiku, bio otpad, staklo je sa strane, budući da njega ima najmanje. Ta edukacija, kako bi ja rekao, je krenula agresivno. Ona će trajati jedno 6 mjeseci, s tim da mi nećemo stati u edukaciji. Ona traje i danas, ona je bila i prije. I tu smo i grad i mi u kombinaciji dajemo apsolutno sve od sebe. Nadam se da će to uroditi plodom. Da li će
ta kampanja agresivna treba biti produžena iza tih 6 mjeseci, to će pokazati vrijeme, ali mislim da svi građani ili velika većina građana grada Splita već znaju da mi idemo u nekom drugom smjeru. Vjeruje kako će se projekt Lećevica u skoroj budućnosti realizirati, ali ističe kako treba paziti i na Karepovac. Najveći im problem stvara zabranjeno odlaganje plastike od strane jedinica samolokalnih uprava. Da osim čistoće Split moraju zvrstavati svi oni koji su konektirani na Karepovac. Osobno sam poslao dopis svim onima koji su na Karepovcu, imaju ugovor sa Karepovcom, da razvrstavaju otpad. A kako ćemo mi to prepoznati? Po strukturi njihova otpada. Dakle, ja dobivam slike na dnevnoj bazi gdje prevladava plastika. Plastika je, ako imate kamion od 23 kubika, to vam je negdje oko 8-9 tona. Dominira plastika, nju je sigurno tamo 2 tone. Po našem cijeni je 1179 kuna po toni plastike. Dakle, morat ću slati neke kazne ili što već da bi druge prisilili na razvrstavanje. Dakle, Karepovac nije objekat za deponiranje plastike, za one koje ne žele razvrstavati. Na Karepovcu je, kaže, dozvoljeno odlagati komunalni i neopasni tehnološki otpad, kao i čisti iskop zemlje i kamenja. No zabranjeno je odlaganje radioaktivnog, tekućeg i opasnog otpada, vrućeg i lako zapaljivog otpada pod koji spada i plastika. Oni moraju, kao i grad Split, kao i čistoća Split, dati sve od sebe da se na Karepovac dovoze ono nužno. Jer imamo sad 370 tisuća kubika prostora, to je za nekakvih 2,5 godine. Samo šrediranje miješanog komunalnog otpada na samom deponiju bi mi smanjili volumen, produžili bi za godinu i pol dana. Međutim, svi skupa stvarno moramo sjest za stol, a možda i ne moramo, da bi Karepovac se vijek trajanja produži, odnosno pričekat Lećevicu dok se Lećevica izgradi. Splitska čistoća promijenila je cijene javne usluge sakupljanja komunalnog otpada još u prosincu. Novim cjenikom korigiran je samo varijabilni dio cijene javne usluge. Ulaskom Hrvatske u eurozonu prvi komunalni računi izraženi u eurima na adresu građana stići će u veljači. Mi smo dobivali dopise i od ministarstva, odnosno od Hrvatske gospodarske komore, od svih financijskih institucija, prilagođavanje eura od 1.9. što su naši iz financija to i napravili. Dakle, u drugom mjesecu, za prvi mjesec će biti računi iskazani u eurima, preračuni po onom famoznom, tečaju 7 kuna, 5, 3 nešto, i to će biti iskazano, kao i sada, neće biti kune, nažalost, bit će euri. Direktor Karoglan ne očekuje veće probleme, ali ako ih bude, kaže kako će biti dostupni građanima, te i u budućnosti raditi kako bi cijena usluge u Splitu ostala najniža u Hrvatskoj. Gradski odbor HDZ-a upozorio je na probleme primjene u Splitu vladine odluke o uvođenju besplatnog obroka za djecu osnovnih škola za koji je Vlada Republike Hrvatske osigurala sredstva. Kako sada stvari stoje, kažu, nije izgledno da će djeca na području Splita, za razliku od djece u ostalim područjima Hrvatske, kada se vrate u škole u ponedjeljak 9. siječnja, zaista i dobiti taj obrok. Ističu kako su ravnatelji škola u Splitu tražili od uprave grada upute o načinu provedbe odluke. Gradska uprava održala je prvi sastanak s ravnateljima 22. prosinca, kada su dobili upute da ne idu u samostalnu nabavu hrane za obrok, iako je vremena već tada bilo malo, već će to učiniti gradska uprava putem javne nabave za sve škole. Nakon praznika dana 29. prosinca u škole su upućene tablice o prehrambenim potrebama djece i uvjetima pripreme i konzumiranja koje su ravnatelji trebali popuniti i dostaviti gradskoj upravi do 5. siječnja. A podaci su im, kako su naveli, potrebni kako bi uprava mogla provesti postupak javne nabave za sve škole. Iz gradske uprave, kako navodi gradski odbor HDZ-a, ravnateljima je poručeno da će gradska uprava tražiti odgodu izvršenja odluke o besplatnim obrocima od Ministarstva znanosti i obrazovanja.
Ravnatelji su sazvali sastanak aktiva 3. siječnja, tražeći od gradske uprave objašnjenje i naputke o provedbi odluke. Pročelnik po ovlaštenju za društvene djelatnosti Mario Negotić, kao ni bilo tko drugi iz gradske uprave, nije osobno došao na taj sastanak, već se javio telefonom i rekao da je navodno riječ o nesporazumu i da se neće čekati podaci i analiza, kako je prethodno tvrdio, nego se škole moraju snaći i djeca obroke moraju početi dobivati od ponedjeljka 9. siječnja 2023. godine, kazali su iz gradskog odbora HDZ-a. U najboljem slučaju, u ponedjeljak bi djeca u nekim školama mogla dobiti suhu hranu, a hrana za posebne nutritivne potrebe nijedan dobavljač u tako kratkom roku ne može i ne želi isporučiti, priopćili su iz gradskog odbora HDZ-a. Zračna luka Split objavila je svoju statistiku za prosinac i time zaključila statistiku za cijelu prethodnu godinu. Ova je Hrvatska zračna luka od siječnja do prosinca 2022. prihvatila i otpremila čak 2.908.577 putnika. Split je na pravom putu oporavka zračnog prometa, čemu smo svjedočili još 2021. kada je zračna luka Split bila najprometnija luka u Republici Hrvatskoj. U 2022. godini oporavak se nastavio. Zabilježeno je ukupno 1.300.000 putnika više nego godinu ranije. U srcu sezone, srpnju, kolovozu, kroz ovu je zračnu luku prošlo više od 600.000 putnika, te preko 400.000 putnika u lipnju i rujnu. U prosincu je zabilježeno 37.190 putnika, što je tek 4.000 putnika manje u odnosu na prosinac 2019. godine, prije izbijanja globalne pandemije. U 2022. godini Split je dosegao gotovo 3 milijuna putnika, što će se naravno dogoditi ove godine. Zagreb će ipak odnijeti titulu najprometnije zračne luke u 2022. iako se objava statistike za prosinac tek očekuje. Iz 11 zemalja preko 500 djece i 50 judo klubova sudjeluje na međunarodnom judo kampu treningu koji se održava u gradskoj dvorani na Sokolani u Sučurcu. Judo kamp Kaštela održava se 8. put nakon dvogodišnje pauze uzrokovane pandemijom koronavirusa. Prvi je krenuo 2013. godine, sad bi trebao biti 10. ali budući da smo 2 godine pauzirali zbog korone, sada je to 8. međunarodni. Ove godine imamo oko 500 natjecatelja iz 50 klubova i 11 zemalja. I evo, mislim da se kvaliteta pomalo povećava. Broj je tu negdje isti kao i 2020. godine, ali kvaliteta je puno veća. Imamo tu dosta osvajača svjetskih i europskih medalja, tako da evo, to nam nije cilj da dižemo nekako iz godine u godinu tu kvalitetu. Od 8 kampova ja sam i otvorila 7. Ja mislim da nisam bila samo na prvome. I evo, simpatično mi je to što su me novinari zvali za vidjet kaj, pa me vežu. Neka sam ja odbojkašica, a ne džudašica. Drago mi je da se nakon COVID-a ponovo vratio u naš grad ovaj međunarodni kamp. Neću se ponavljati s obzirom na broj sudionika, ali sve više i više raste. Ono što je meni jako drago, odnosno mislim da su judo klubovi u Kaštelima zadovoljni, da je zajednica športskih udruga grada Kaštela, odnosno grad Kaštela, da su prepoznali rezultate, pogotovo od mlađih ovih dobnih kategorija. Od ove godine oni su imaju veće donacije od grada i zaista smo ponosni na našu judo obitelj u Kaštelima. Ja ovim putem čestitam organizatorima što su se potrudili da održe ovu tradiciju, jer je to jedan izuzetno lijep događaj sportski za Kaštela. Jednom dolaze sportaši evo iz cijelog svijeta. Bila ova pauza za koronu, ali evo, uspješno smo je prebrodili. Ja također čestitam organizatorima i svim sudionicima na svim sportskim uspjesima. Znamo da su Kaštela sportski grad sa puno sportskih dobrih sportaša, a posebno bih istaknula džudaše koji često dolaze sa medaljama sa međunarodnih natjecanja. Judo kampu u Kaštelima pridružila se i svjetska prvakinja Barbara Matić. Pa iskreno, stvarno to ne brojim, znam ove bitnije medalje, to cijenim i znam za pamtim dvije bitne nagrade, to su od Olimpijskog odbora kao najuspješnija sportašica za 2022. godinu i godinu prije u izboru sportske novosti također najuspješnija sportašica i to su moje dvije bitnije i prestižnije nagrade.
čudo je za mene postao stvarno dio života, moj životni put. Već 20 godina treniram judo i eto, svi ovi uspjesi su dokaz da se dobro radi i nagrade su to i potvrdile, tako da eto, jedan ono, predivno iskustvo, predivan neki način da vam se pokaže da dobro radite. Pa ovaj kamp, mislim da svi nama judašima super dođe, ovo vidite koliko je broj ljudi. Prve pripreme, dobar početak, otvaranje nakon nove godine, za mene stvarno super kamp, možda protivnici nisu top klasan kao na svjetskom prvenstvu, na primjer, ali ima veliki broj i veliki izbor partnera, tako da sigurno za prve pripreme odličan izbor. Imamo predstavnike iz Srbije koji imaju viceprvak Europe, Brašnović. Imamo znači našu predstavnicu koja je evropska juniorska prvakinja i treća na svijetu, Katarina Krišto, i tako još ostalih osvajača u mlađem uzrastu. Ponos na brojne medalje u protekloj godini nije skrivao izbornik hrvatskih ženskih judo selekcija Vladimir Preradović, koji je proglašen za najboljeg trenera u Hrvatskoj. Imali smo izuzetno uspješnu godinu, znači Barbara Matić je ponovila svjetsko zlato na svjetskom prvenstvu za seniore, a Lara Cvjetko je osvojila drugo mjesto, znači imali smo svoje povijesno finale, tako da mislim da je to ogroman uspjeh za Hrvatski judo savez. Pa prije svega to mi je izuzetna čast, da dijelim tu titulu sa još dva trenera u Hrvatskoj. Mislim da je to poticaj za daljnji rad. Naravno, to se bira tijekom svake godine, odnosno na kraju godine, s obzirom na rezultate. Ja sam izuzetno počašćen i nadam se da ću uspjeti to ponoviti i sljedeće godine. Na osmi po redu judo kamp stigli su klubovi iz Poljske, Slovačke, Slovenije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Albanije, Kosova i Grčke. Znači, evo, krećemo sa godišnjem do 12 godina, do 16, to nam je prva grupa i imamo u stariju grupu, znači juniori, seniori i kadeti od 18 godina pa naviše. Oni su podijeljeni, znači, i ujutro, znači, po dva treninga i navečer po dva. Kroz tri dana trening kampa sportašima je cilj odraditi što veći broj borbi i upoznati suparnike. Prova šta više različitih tehnika, uježbavati neke nove tehnike, jednostavno podizati kvalitetu za natjecanja koja slijede. Jer sad je prvi mjesec, inače to mjesec u kojemu se odrađuje najviše priprema i zbog toga evo, naš je to prvi kamp i od našeg kampa nekako kreće sve ostaje, sve pripreme za cijeli ovaj dio godine. Imamo prvo pripreme, olimpijski trening kamp u Mittersil u Austriji, nakon toga nam kreće državno prvenstvo za seniore, za kadete, pa ide Grand Prix za seniore u Portugalu, pa European Open u Bugarskoj i evo, tako dalje. Pa poslije ovih priprema idemo u Austriju na trening kamp u Mittersil, znači to je prva akcija, nakon toga Barbari slijedi Pariz, i onda Grand Slamovi, Tel Aviv, Taškent i sve do kraja. UNESCO je proglasio judo najboljim sportom za razvoj djece i mladih u dobi od 4 do 21 godine. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Bilo bi to sve u vijestima televizije Dalmacija za danas. U nastavku programa slijedi i vremenska prognoza. Srdačan pozdrav!